Kako izračunati indeks dječje tjelesne mase? Izračunavanje indeksa tjelesne mase osobe, koje je dobiveno iz matematičke jednadžbe za određivanje visine i težine osobe, pokazalo se kao pouzdan pokazatelj za pregled problema s težinom koji mogu dovesti do zdravstvenih problema. Prilikom izračunavanja indeksa tjelesne mase odraslih, broj postaje pokazatelj da li je osoba prekomjerna ili pretila. Slično tome, izračunavanje indeksa dječje tjelesne mase rezultira sličnim pokazateljem o tome je li dijete prekomjerno ili pretilo, ali služi i kao pokazatelj da li je dijete izloženo riziku da postane pretilo ili pretilo. Da biste izračunali indeks dječje tjelesne mase, prvo morate imati varijable koje ćete uključiti u jednadžbu. Morate imati težinu i visinu djeteta. Postoje dvije formule za izračunavanje indeksa dječje tjelesne mase jedna pomoću kilograma i metara, a druga pomoću funti i inča. Oni nisu ista formula, ali kada se ispravno radi, izračunaće se isti odgovor. Ako izračunavate indeks tjelesne mase djece na temelju težine i visine u kilogramima i metrima, formula je indeks tjelesne mase jednako težina, kilogram, podijeljena s visinom djeteta u metrima na kvadrat. Primjerice, uzmite dijete koje teži 45,5 kg i ima visinu od 1,5 metara. Da biste izračunali primjer dječijeg indeksa tjelesne mase, prvo biste umožili 1,5 puta 1,5 x 1,5 na 2,25 zatim podijelite težinu, 45,5 kg, sa 2,25 na indeks tjelesne mase od 20,2. Zaokružite sve brojeve koji su iznad decimalnog u izračunu do najbliže desetine. Prilikom mjerenja težine i visine u funtama i inčima, Formula za izračunavanje indeksa tjelesne mase djece je težina u funtama puta 703 podijeljena s visinom u kvadratu inča. Uzimajući gore spomenuti primjer, djetetova težina u funtama je 100, a visina u inčima je 59 inča, ili nešto manje od 5 stopa. Uzimajući težinu od 100 funti i umnožavajući ga puta 703 daje nam 70300 umnoževanja primjera visine puta samo je jednako 3481. Dijeljenjem 70 s 3481 daje nam izračunati indeks tjelesne mase od 20,2 kada se zaokruži na najbližu desetu. Izračunavanje indeksa dječje tjelesne mase mnogo je jednostavnije od tumačenja odgovora, jer za razliku od odraslih, djeca ne rastu. To znači da se njihova dob mora uzeti u obzir, kao i njihova povijez grafiko narasta. Tablica indeksa tjelesne mase daje se za mjerenje indeksa tjelesne mase djece i pokazatelja postotka isporuke koji utječu na dob, kao i spol. Da biste pomogli u tumačenju indeksa tjelesne mase djece, možete grafizirati podatke na grafikonu indeksa tjelesne mase s pravilnim spolom koji pokazuje prosječne percentile. Primjerice, 18-godišnji dječak s indeksom tjelesne mase od 20,2 pao bi samo ispod 25 percentila, što znači da bi najmanje 75 podijeljen djece u njegovoj dobi imalo indeks tjelesne mase viši od njegovog. Nasuprot tome, ako devetogodišnji dječak ima isti indeks tjelesne mase od 20,2, on bi bio u 95 percentilu, što znači da 95 podijeljen djece ima indeks tjelesne mase niži od njegova. U potonjem primjeru to bi se dijete najvjerojatnije smatralo prekomjernom težinom, jer je indeks tjelesne mase koji pada na više od 90% pokazatelj prekomjerne težine. Iznimka od toga mogla bi biti ako je dijetetova visina, težina i indeks tjelesne mase dosljedno ostali u istom percentilnom rasponu, visokom ili niskom, od početka njihovog rasta. To može biti slučaj djeteta s neobično mišićnom masom ili iznad prosječne visine. Sa ili bez prisutnosti spolne tablice indeksa tjelesne mase, izračuni indeksa tjelesne mase kod djece i dalje mogu biti teško interpretirati. Po pravilu, indeks tjelesne mase kod djece ne bi se trebao temeljiti na izračunima odraslih, Budući da je idealan indeks tjelesne mase odrasle osobe 19,1 do 25,8, što može ili ne mora biti idealno za dijete, ovisno o njihovoj dobi, težini, visini i rastu povijest. Ako ste zabrinuti za težinu vašeg djeteta, razgovarajte s pedijatrom ili obiteljskim liječnikom oni mogu izračunati i interpretirati cjelokupni fizički razvoj vašeg djeteta te procijeniti rizike i po potrebi pružiti intervenciju.